Šolta spremna za sezonu. Na Klisu susre županijskih zavoda za prostorno uređenje. Split se oprosti od Mateja. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav u vijestima televizije Jadran. Radna atmosfera na otoku Šolti. Planirani su projekti u tijeku, a za ovogodišnju se ljetnu sezonu najavljuje. Približavamo se odličnoj 2019. O aktualnostima sa Šolte govori načelnik općine Šolta Nikola Cesić-Karuzić. Pripremamo se za sezonu, uređuju se plaže, malo se sadi i cviće, hortikulturno se uređuje. Već je sezona ozbiljno počela i to sa nautičarima, kao što je uobičajeno na Šolti. Evo, završila se cesta do Šipove, koja je ono reprezentativna, postavlja se signalizacija, ona je vrijedna preko 6 milijuna kuna. Isto tako počinje ove dane radovi na jednom dionici gdje je investitor Hrvatske ceste u Gornjem selu, isto vrijednost je s PDV-om negdje 4,5 milijuna kuna, gdje će biti nogostup rasvjeta uređena kompletno jedna dionica od 1100 metara. Isto tako jučer sam potpisao dva ugovora. Za jedan ugovor je za rješavanje ovih deponija, to je kamen inertni materijal koji se odbacuje pa se svašta tamo miješa na odlagalištima. Isto smo dobili dio sredstava bespovratnih od Fonda zaštite okoliša. Isto tako smo potpisali za sanaciju na pomorskom dobru gdje se urušilo dva podgradna zida u luci Rogaš, ali ćemo sad čekati da prođe sezona pa ćemo negdje od 9. mjesec dok su još lipa vremena to riješiti. Ima ovih manjih komunalnih zahvata. Isto tako potpisali smo ugovore za ovu sezonu za do 500.000 kuna asfaltiranja ulica ili makadamskih putova koje su gospodarski i isto tako za betonažu u istom iznosu od 500.000 kuna i mislim prije dva dana isto ugovor za nerazvrstane ceste. Tako da još samo bih rekao da se u samom Stomorsku uređuje druga faza plaže gdje se šetnica i plaža uređuje upravo u onom ambijentu kao što je šoltanski kamen, tako da će biti gotova za sljedeći desetak dana i ide sad komunalno opremanje. Napravili smo natječaje za koševe, klupe, signalizaciju, poboljšanja koja su, tako da ipak uđemo u sezonu spremniji nego što smo bili do sada. Evo. Ja sam optimista i ja mislim, ne daj Bože da se privarim, da bi ova godina mogla biti u najmanju ruku kao što je bila 19. ako još ne i bolja. Po ovim najavama nautičara što vidim jučer, danas, već jutros, da je pune su na nuvale, za vikend isto tako, bile na stotine brodova, u Nečujemo, u Maslinicu, Stomorsku, Rogaču, pa i ovim našim valama koje nisu pod našom ingerencijom u smislu da nema tamo ni priveza, ni vezova, niti su uređene lučice, ali evo, uživaju u ljepotama Šolte, tim valama, mi smo ti koji moramo malo pripremiti taj okoliš i brinu se o zbrinjavanju otpada i urediti još do kraja ono ufino plaže, tako da ih ipak dočekamo nekako spremni, ali evo, poruka je svima, svi koji se bavu turizmom i koji su na Šolti, neka sačuvaju ono što imamo i neka vode računa i okolišu, jer ne može sve samo općina, to je komunalno poduzeće, na toliku veliku površinu, s tolikom brojem ljudi sve to skupo održava. Tako apelira na sve one da vodu računa i mi imamo odvajanje, imamo reciklažno dvorište, otvoreno je svaki dan pa čak i subotom i neka donesu tamo što imaju. Evo, pomoć će i nama, a i njima i svima onima, ostavit će da jednu lijepu sliku na otoku Šolti. Općina Klis domaćin je ovogodišnjeg susreta Jadranskih županijskih zavoda za prostorno uređenje. U nastavku slijede detalje. Javna ustanova Zavod za prostorno uređenje Splitsko-dalmatinske županije i Ministarstvo prostornog uređenja i graditeljstva organizirali su tradicionalni godišnji susret Jadranskih županijskih zavoda za prostorno uređenje na Kliškoj tvrđavi. Bila je to prilika za razmjenu iskustava te mogućih rješenja po pitanju problema prostornog uređenja. Cilj susreta to je dio jednih
tradicionalnih susreta koje održavaju županijski zavodi, prvenstveno zavodi koji se nalaze na morskom području, to je od Dubrovnika do Istre. Svrha tih druženja je u koordinaciji sa Ministarstvom prostornog uređenja, graditeljstva, državne imovine i Državnim zavodom za prostorni razvoj. Te županije se tradicionalno okupljaju već godinama jer je problem znači planiranje u zaštićenom obalnom području, planiranje mora, planiranje prostora ograničenja, znači to je područje koje je specifično u odnosu na druge dijelove države i svake godine znači nastojimo na neki način osvježiti naša iskustva u prostornom planiranju, prolistat regulativu, odrediti ili dati neke smjernice za izmjene regulative, zakona, posebna, propisa posebnih akata, iskustva u planiranju, poteškoće koje nailazimo itd. Meni je drago da se ovakve konferencije događaju u Klisu i uvijek smo domaćini takvim stvarima. Cijelo ovo ljeto će biti dosta konferencija, neke su vezane za IT, neke za neke nove usluge i proizvode u turizmu, a ovo je vezano za prostorno planiranje, što je nama također bitno, jer Klis raste, tu se razvija mnogo novih objekata, mnogo novih gospodarskih djelatnosti i svaki savjet nam je dobrodošao, svaka informacija nam je dobrodošla, a imamo neke probleme pa bismo tražili mišljenja i rješenja. Možemo čuti neki od tih problema? Sam postupak ishodovanja građevinske dozvole po meni ide presporo. Ne znam je li tu riječ o podkapacitiranosti ljudskim resursima ili je riječ o nekim drugim stvarima, ali volio bih to ubrzati. Nije po meni normalno da cijela Zagora, uključujući općinu Dugopolje, Klis, Muć i grad Solin, ima samo jedan ured i mislim da bi sa županom trebalo razgovarati o tome da se oformi jedna takva jedinica za Dalmatinsku Zagoru. Mislim da bi postupci išli puno brže. Mi smo spremni sufinancirati takve stvari. Evo, uvjeren sam da ćemo tu morati pronaći zajednički jezik ukoliko mislimo razvijati ovo područje. Rat u Ukrajini pokrenuo je novu nomenklaturu svjetskih političkih odnosa. Poput domino efekta, kriza se prelijeva i na regionalnu razinu, poglavito u domenu energenata. Iako Hrvatska stoji bolje od očekivanog po pitanju energetske opskrbe, zemlje u susjedstvu nisu toliko sigurne. Srbija je ovisna o ruskom plinu, a nafta stiže preko Jadranskog naftovoda. U Beogradu je naš kolega Robe Škurla, koji prati aktualnu situaciju u Srbiji. Na početku razgovora nešto drugačija tema. Beogradska javnost pratila intenzivno slučaj Mateja Periša. Koliko je ta tema aktualna nakon što je doživjela svoj epilog pronalaskom tijela na obali Dunava? Tako je, kolegice Barbara, jučer je bilo stvarno impresivno gledati ispraćaj Mateja Periša. Situacija je takva kada gledamo medije i medijsku situaciju ovdje u Srbiji, u Beogradu konkretno, da je zapravo ta tema splasla, otišla u drugi, treći ili četvrti plan. Nekoliko medija je prenijelo slike, fotografije, prenijelo je videa kako je to izgledalo u Splitu, ali se za sada priča tu zaustavlja i naravno pogotovo mi u Splitu, ali u Hrvatskoj i ovdje u Srbiji, u Beogradu, očekuju svi taj epilog da se zapravo rasvijetli što se dogodilo tek obne noći 30.12. prošle godine i zašto se to dogodilo. Do tada najvjerojatnije ta tema će više ili manje otići u zaborav. Srbijanska je politika naviknula sjediti na nekoliko stolica. Predsjednik Srbije vješto je balansirao između istoka i zapada. Što se sada u toj priči mijenja? Da, tako je, kolegice Barbara. Situacija je, kada gledamo iz hrvatske perspektive, vrlo čudna. Naime, neka dva mjeseca nakon izbora ovdje u Skupštini još nisu formirana ni većina, ni vlada. Preko puta nas je predsjedništvo, odnosno do njega se nalazi ured gradonačelnika Beograda, Skupština Beograda, ni oni nisu formirani. Dakle, svi su u nekom statusu tehničke vlade, tehničkog vodstva Beograda, tehničke skupštine, sve je tehničko. Dakle, cijela situacija je djelovala kao nekakav tehno moment, ali sigurno da to za demokraciju kao takvu nije dobro. Nakon izbora treba uvijek brzo i efikasno formirati vlast, a ne čekati i otezati. Naravno, situacija nije ni malo laka u političkom smislu. Radi se o vrlo izazovnom momentu. Što se tiče medija, mediji najavljuju zapravo susret, odnosno razgovor između predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića i predsjednika Ruske Federacije Vladimira Putina. Tema je naravno plin, cijena plina. Srbija je do sad uživala
dosta povoljnu cijenu plina. Kako će to biti dalje? Ne zna se, sve ovisi o tim razgovorima. Vučić je izjavio javnosti da on zna točno što će pitati Putina. Dakle, radi se o cijeni plina. Srbija je dosta vezana za ruski plin, za razliku od Hrvatske, koja ne ovisi možda samo nekih 10% o tom dobavnom lancu i dobava plina ide iz skroz drugog pravca. Sigurno da je situacija dosta delikatna u tom smislu. Se i pojavljuju normalno opet ona klasična prepucavanja između Srbije i Hrvatske, između Beograda i Zagreba, ko je kriv, zašto je kriv. Naravno, reakcija je bila na optužnicu koja je podignuta pri Beogradskom sudu za hrvatske pilote. Ta prva reakcija stigla je od Vučića, koji je rekao da on nema problem s tim. Dakle, govorio je o sebi, iako naravno meritum stvari nije Vučić, nego je meritum stvari zapravo nedopustiva ingerencija koju je sebi dopustio sud u Beogradu da sudi za područje cijele bivše Jugoslavije, što je apsolutno pravni nonsens, a iz druge strane ne slaže se i nije u skladu s pristupnim pregovorima Evropskoj uniji, poglavlje 23-24. Naravno da se nakon toga oglasio i tehnički ministar Vulin, koji je u grunfovskom stilu rekao: ako nisu sudili Hrvati, mi ćemo ovdje u Srbiji, znači ako nije bijelo, onda je crno, ako nije izgrađena kuća, onda je nema. Isto tako, ovdje nije dobro odjeknulo u Beogradu i memorandum Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Na njega je reagirao SANU, Srpska akademija znanosti i nauka i umjetnosti, koja je rekla da je to ispod njihove brzine da bi oni dalje reagirali. Valjda su tu razinu stekli za vrijeme Domovinskog rata. Isto tako kažu da se radi o nekakvim fašističkim inicijativama. Te inicijative fašističke su da se poštuje granice između Hrvatske i Srbije, koje je priznala Badinterova komisija, i da Srbija ispoštuje prava hrvatske manjine koju je potpisala. To je zaista akt fašizma. Kultura je nezaobilazna tema hrvatsko-srpskih odnosa. Sinoć se je dogodila veoma posjećena dramska premijera u teatru Atelje 212. Riječ je o Krleži, ako se ne varam. Da, upravo tako, Barbara. Kada je politika zacrnjuje situaciju, kultura je bistri. Naime, u Beogradu je sinoć se dogodio Krleža, kratko i jasno. Možda ćemo na samom početku citirati samoga Krležu, koji je svojedobno rekao: sačuvaj me Bože srpske iskrenosti i hrvatske kulture. E upravo to se sinoć Krleži nije dogodilo. Srpska publika je bila vrlo iskrena u aplauzu Krleži, a Krleža je donio dah hrvatske kulture ovdje u Beograd. Bilo je zaista fantastično odgledati Krležu, odnosno neke njegove skice iz predstave Na rubu pameti, i ono što zapravo je činjenica je da je očito publika jedva dočekala Krležu nakon nekih 20 godina što su se u Ateljeu 212 postavili Glembajevi, i 50 godina nakon što je igrao u Narodnom pozorištu u Kragujevcu u koprodukciji Kragujevčana i Hrvatskog kulturnog centra dogodio se Krleža. Dakle, dogodio se predstava Na rubu pameti u Ateljeu 212 ovdje u Beogradu. Aplauz koji je trajao 10 puta, ljudi su se 5 puta naklanjali. Prepuna dvorana govori samo jedno, a to je da kultura spaja. A isto tako govori i o tome koliko je Krleža velik i aktualan upravo danas, kada se odmiče od dnevnih nacionalizama, od tenzija koje su umjetno stvorene, prevrtljivaca u politici i poduzetnika koji su u isto vrijeme i Hrvati, Jugoslaveni i Slaveni, sve samo da bi mogli zdimiti lovu na brzinu. Djeluje tako suvremeno. Toliko za vijesti televizije Jadran iz Beograda ispred Skupštine Republike Srbije. Kolega, zahvaljujem na javljanju. Bio je to naš kolega Robert Škurla, koji se javio iz Beograda. Mjesec svibanj na Filozofskom fakultetu u Splitu. Ne može bogatiji i šareniji. Predavanja, izložbe, glazbeni nastupi, a ovoga puta izdvajamo predstavljanje knjige Pristupi djece s teškoćama u razvoju suvremenom likovno-umjetničkom dijelu. Filozofski fakultet u Splitu, sve istaknutije kulturno odredište u gradu pod Marjanom, u kojem se progovara o važnim društvenim temama. Pristup djeci s teškoćama u razvoju, njihovo viđenje svijeta,
njihov pogled na umjetničko djelo. Upravo se o tome govorilo na predstavljanju knjige Pristupi djece s teškoćama u razvoju, suvremenom likovno-umjetničkom djelu. Autorice, sveučilišne profesorice, ističu posebnost promatranja umjetničkog djela. Dakle, to pitanje promatranja likovno-umjetničkog djela je općenito zanimljivo pitanje u svim uzrastima, od predškolskog pa sve do kraja školovanja djece. Zapravo, taj doživljaj umjetničkog djela ima više struke koristi, dakle, potiče percepciju s jedne strane, dakle, u ovom vremenu u kojem smo okruženi vizualnim komunikacijama, svakako je da je važno potaknuti doživljaj. Zatim potiče i kogniciju, divergentno mišljenje i isto tako, osim same percepcije, potiče i doživljaj. Znači jedan ulazak u introspekciju i zapravo doživljaj i likovnu prezentaciju nakon toga što ste percipirali likovno djelo. Suradnja s ustanovama je bila ključna, a u rukama sada imamo vrijedan zapis. Dakle, centar Jure Bonači, centar Slava Raška i centar za autizam u Splitu. I to nam je zaista bilo jedno predivno iskustvo. Ovu knjigu smo baš nekako s lakoćom odradili i sa velikim guštom. U cijeloj se priči ističu rezultati, postignut cilj. Pokazalo se u pravu, znači djeca su jako dobro ta djela percipirala. Znači, tu smo kod njih razvijali. Znači, percepciju u prvom redu, uočavanje, doživljaj, znači oni su komentirali ta likovna djela, kako ih oni vide, što oni u njima vide, što to za njih znači, i to je, mislim, najvrijedniji dio ove knjige, znači ti njihovi komentari, a nakon toga oni su dali svoj likovni odgovor na to, znači oni su slikali kao Miro. Znači, te slike koje su promatrali, oni su na osnovu tog svog doživljaja i onoga što su pričali o tome, i oni zapravo izradili ta likovna djela, i tu zaista smo došli do nekih vrlo zanimljivih spoznaja, a to je da djeca iz spektra autizma se fenomenalno izražavaju likovno, međutim, naravno, vrlo su teški u verbalnom izražavanju. Znači, u ovom dijelu verbalnog tu su oni bili vrlo, vrlo... da tako kažem, skromnim je bio taj verbalni nego likovni izričaj, ali vrlo osebujan likovni izričaj. Kod djece sa intelektualnim teškoćama je više došlo do izražaja baš ta komunikacija, znači priča o tome što oni vide, znači oni su više verbalni bili. Zaključak, znanstveni doprinos je višestruk. Poticanje kreativnog mišljenja pokazalo se iznimno važnim. Mi smatramo da je ono što bi rekli znanstveni doprinos ovome, ovoj našoj knjizi, upravo to poticanje znači percepcije, ali poticanje preko likovno umjetničkog djela, da se tako poprimi i ta estetska, da on primi tu estetsku na jedan naravno način na koji on nije direktno svjestan, znači da prihvati tu estetiku tog djela, da doživi to i da potičemo njihovo kreativno mišljenje. I utvrdili smo da je to kod djece sa posebnim potrebama vrlo, vrlo dobro funkcionira. Ja bih istaknula nešto što je rekao jedan učenik, to su bili učenici stariji od 18 do 21. godine, a on je kazao, vidi se da je slikar bio sretan, a sreću im daje slikarstvo i slikare su sretni ljudi. A budući da ja to radim, onda sam i ja sretan čovjek. Tako da bi ja to stavila kao jednu podlogu cijele ove knjige. Dakle, to je jedan dječak koji je, dječak mladić, koji je, budući da oni imaju pravo obrazovanja, odgoj obrazovanja do 21. godine, dakle dječak, moj mladić od 21. godine, i to je jedan od njegovih zaista verbalnih osebujnih izraza, osim onih likovnih koji su prikazani u knjizi. Knjiga promiče ljudsko dostojanstvo, pravo i slobodu izražavanja, društvenu jednakost, solidarnost i kreativnost kao suštinu životnog potencijala i kod učenika s teškoćama u razvoju. Proljetna škola zdravih navika u povijesnom dijelu grada Solina. Turistička zajednica grada Solina i udruga Zdravi dan udružile su svoje snage. Proljetna škola zdravih navika ugledala je svjetlo dana u vrtu Tuskulum u Solinu. Riječ je o događanju koje turistička zajednica grada Solina provodi u partnerstvu s udrugom Zdravi dan, a uz podršku Arheološkog muzeja u Splitu.
Povod okupljanja je i 17.5. svjetski dan hipertenzije, koji evo danas tu i obilježavamo. Cilj ove škole je potaknuti ljude na brigu o svom zdravlju, da ljudi postanu svjesni da svi čimbenici rizika kao što su pušenje, nezdrave prehrambene navike, tjelesna neaktivnost dovode do kroničnih nezaraznih bolesti koje su nažalost u velikom porastu, a smatra se da pridržavanjem ovih postulata 70% kardiovaskularnih bolesti i dijabetesa se može prevenirati, kao i 40% karcinoma. Danas ćemo besplatno pregledavati madeže u saloni, imat ćemo niz panel diskusija koje će voditi naši vrhunski stručnjaci, liječnici, nefrolozi, specijalisti školske medicine, obiteljske medicine, psiholozi, medicinske sestre, kineziolozi, fizioterapeuti. Ljudi će moći dobiti besplatne savjete nutricionista i naravno besplatne savjete liječnika. Manifestacija se sastojala od sajma, radionica, zdravstvenih pregleda te panel diskusija na temu zdravlja. Jedna je glasila: možemo li sami biti svoji liječnici? U svemu tome naravno da možemo biti svoji liječnici, ali uvijek u suradnju s nama liječnicima, jer nekad taj pojam biti svoj liječnik znači zapravo ne voditi dovoljno brige o sebi ili neke stvari prihvaćati olako. Ali zdravim životnim navikama u smislu prehrane, tjelovježbe, rane kontrole, svih onih čimbenika rizika koji mogu kasnije dovesti do kardiovaskularnih bolesti, možemo na vrijeme zaustaviti neke procese koji su kasnije neminovni. Naravno da u određenom trenutku kad više izgubimo kontrolu nad čimbenicima rizika, kad osjetimo simptome koji mogu biti rani znakovi srčanih oboljenja, treba se javiti k nama i u jednoj partnerskoj suradnji uzajamnog i poštovanja i izmjene iskustava, znanja i podataka možemo postići zajedno jednički cilj, a to je da na vrijeme zaustavimo jedan neminovni cirkularni krug kardiovaskularnih bolesti koje mogu dovesti do letalnog ishoda. Govorilo se i o bubrežnim bolestima. Bubreg je organ koji zapravo pati u brojnim kroničnim nezaraznim bolestima. Na prvom mjestu pati zbog arterijske hipertenzije, odnosno povišenog krvnog tlaka i šećerne bolesti tipa 2. I zapravo više od pola bolesnika koji razviju i završni stadij zatenja bubrežne funkcije su, nažalost, bolesnici s arterijskom hipertenzijom i šećernom bolešću tipa 2. Zašto nažalost? Zato što su to kronične nezarazne bolesti koje možemo i prevenirati promjenom životnih navika i uspješnije liječiti promjenom svojih životnih navika. Nažalost, veliki broj upravo naših bolesnika koji imaju arterijsku hipertenziju i šećernu bolest tipa 2 su i sa prekomjernom tjelesnom težinom. Tako da i prekomjerna tjelesna težina, odnosno pretilost, je nezarazna kronična bolest koja također pogađa bolesnike koji imaju bubrežne bolesti. I zato bi zapravo trebalo zaista intenzivno raditi na promjenama svijesti naših bolesnika od same prevencije za razvoj bubrežne bolesti, prevencije za razvoj arterijske hipertenzije i šećerne bolesti tipa 2 i prekomjerne tjelesne težine sa ciljem da spriječimo i razvoj bubrežne bolesti. Bubrežna bolest, tiha bolest. Bubrežna bolest je u najvećem broju bolesnika jedna tiha bolest i najveći broj bolesnika ne zna da ima bubrežnu bolest i nažalost još uvijek se javljaju nefrologu u kasnoj fazi svoje bubrežne bolesti. I zato bi trebalo osvijestiti upravo ove populacije s prekomjernom tjelesnom težinom, sa arterijskom hipertenzijom i sa šećernom bolešću tipa 2 da traže svoju bubrežnu bolest, da traže, što to znači, da zapravo kontroliraju jednostavne parametre bubrežne funkcije kod svog liječnika obiteljske medicine kako bi na vrijeme i postavili dijagnozu bubrežne bolesti i kako bi ona na vrijeme bila što kvalitetnije liječena. Jer uz promjenu životnih navika, kontrolu arterijskog tlaka, spuštanje tjelesne težine i bolju kontrolu šećerne bolesti možemo i spriječiti bubrežnu bolest ili, ako je već imamo, usporiti njezino napredovanje. Cilj je svakako promovirati zdravi način života te prezentirati grad Solin kao destinaciju za aktivni i zdravi odmor.
U Splitskoj luci organiziran dirljiv oproštaj od tragično preminulog Mateja Periša. Prijatelji, kolege, poznanici, građani rekli su posljednje s Bogom. Ne znam ni porodicu, znači jednostavno neizmjerno mi je žao, tu sam. Nisam došla zbog ovoga, ali morala sam ovdje biti. Jednostavno, što kaže, od prvog dana, od kad se to desilo do srede, ovaj sad kad je bilo, mislim, svi smo se nadali, svi smo verovali, molili se i sve, ali... Naravno. Beograd pokazao veliko srce. Jest, da, stvarno jeste i zaista, što kaže, toliko nam je žao svima da ne mogu opisati. Posljednji ispraćaj, u biti nismo ga poznavali, nego evo pratila sam situaciju i suosjećamo sa obitelji i evo. Nešto prestrašno što sam mogla dogoditi. Tolika bol. Izgubili su velikog prijatelja. Izgubili smo dijete Splita. Poštovani gledatelji, toliko u današnjim vijestima. Hvala na pozornosti, do gledanja. Na Jadranu danas većinom sunčano, te vrlo toplo, ponegdje i vruće. Povremeno umjerena naoblaka, uglavnom u prvom dijelu dana. Većinom jugo, ponegdje na otvorenom moru i jako. Najviša dnevna temperatura uglavnom od 26 do 31 Celzijev stupanj. Tijekom dana izmjerene su sljedeće temperature. Split 27, Kaštela 27, Metković 31, Makarska 28, Omiš 28, Hvar 23, Supetar 26, Vis 23, Trogir 26, Sinj 28, Vrgorac 26, Zagreb 31. Prognoza za sutra. Prije podne uglavnom sunčano, a od sredine dana u mnogim krajevima porast na oblake. Većinom unutrašnjosti mjestimična kiša i grmljavina, a lokalno moguće i izraženi pljuskovi. Prognoza za sljedeća 3 dana. Na Jadranu pretežno sunčano, a uz prolazno više oblaka, mjestimične kiše ili ponekog pljuska može biti uglavnom na sjevernom dijelu u srijedu i četvrtak. Očekivane temperature zraka. U srijedu jutarnja 12, dnevna 27. U četvrtak jutarnja 19, dnevna 28, a u petak jutarnja 20, dok će dnevna biti 28 Celzijevih stupnjeva. Prognoza za sljedećih 7 dana. Vrlo toplo i vruće. Na Jadranu slab do umjeren sjeverozapadni i jugozapadni vjetar. Temperatura zraka bez veće promjene. Košarkaši Splita poraženi su u polufinalu hrvatskog prvenstva rezultatom 76:57 na gostovanju u Zadru. Te sada trenutni rezultat u polufinalu prvenstva iznosi 1:1. Očekuje nas majstorica na gripama, koja će Zadar ili Split odvesti u finale prvenstva Hrvatske, gdje se već plasirala Cibona, koja je ukupnim rezultatom 2:0 porazila Goricu. Najbolji u redovima Splićana su bili Šorter sa 20 poena te Vuko sa 15 poena.